Krećući se po zraku, odnosno po prostoru gdje u atmosferi ima puno alergena, ti alergeni su skloni lijepiti se na kosu i lijepiti se na robu koju osoba ima na sebi, pa je bitno da svaku večer ta osoba kad dođe doma opere kosu i da skine svu robu sa sebe, naravno metne u pranje i drugi dan obuče novu koja nije kontaminirana alergenima. I još jedna bitna stvar, da se ne treba provjetravati kuću, odnosno prostorije, u jutarnjim satima kad je najveća koncentracija alergena u zraku, nego na večer. Osobe alergične na grinju ne bi smjele imati u prostoru gdje spavaju nakupljače grinja, što bi značilo ukloniti zavjese, tepihe, tepisone, a posteljina bi trebala biti ipak antialergijska.